Na mnogo načina Bog je govorio u davna vremena našim precima u prorocima, ali na kraju ovih dana progovorio nam je u Sinu. On je odredio ovog Sina da bude nasljednik svega. Kroz njega je, osim toga, stvorio svjetove. On je blistavi odraz vlastite Božje slave, precizan izraz vlastitog bića. On sve održava svojom moćnom riječju. Izvršio je čišćenje potrebno za grijehe i sjeo s desne strane vrhovnog veličanstva. U početku je Bog stvorio sve. On nas je također stvorio i dao nam slobodu slobodne volje. To je uključivalo slobodan izbor, želimo li živjeti s njim u skladu sa zdravim granicama koje je postavio i njegovim standardom, ili ne. Bog je prvim ljudima dao lijepo mjesto za život gdje nisu morali teško raditi za svoj kruh. Također su imali blizak odnos sa svojim Ocem Tvorcem i mogli su ga vidjeti i dodirivati svaki dan. Životinje mesojedi i biljojedi živjeli su jedni s drugima, biljke su cvjetale. Bilo je to mjesto mira i obilja. I sve je izvorno bilo stvoreno za vječnost. Nažalost, u jednom trenutku ljudi odluče ići protiv svega toga i slijediti svoju mudrost tako što će počiniti prvi grijeh. I time su svi drugi grijesi za koje znamo došli na svijet zajedno sa smrću. Sada se pitate, ako je Bog tako svemoguć i zna što će se dogoditi u budućnosti, zašto to nije spriječio? Odgovor je vrlo jednostavan, ljubav. Ljubav uvijek daje slobodu izbora. Grijeh je poput genetske bolesti. Širi se i umnožava iz generacije u generaciju. Donosi prokletstva i odsjeca nas od naše izvorne baštine, a to je vječnost s Bogom. Pravilo našeg svemira je da je plaća za grijeh smrt, jer Bog je Bog života, a smrt se ne može miješati sa životom. To su dvije odvojene stvari. Čistoća, svjetlo i svetost ne mogu se miješati s tamom. Često sebe smatramo pristojnim ljudima. I da, većina ljudi na planeti je prilično pristojna. Ali ovdje je problem što se uspoređujemo samo jedni s drugima, a ne s Božjim mjerilima pristojnosti. Bog nas je stvorio na svoju sliku, pa smo trebali mudro upravljati zemljom i predstavljati njega, njegovu svetost, mir i čistoću. Što se netko više penje u hijerarhiji, to su teže posljedice tih grijeha. Jedna mala laž protiv vašeg djeteta možda neće dovesti do velikih posljedica, jer ipak ste lagali djetetu bez velike moći. Jedna mala laž protiv vašeg prijatelja ili partnera može dovesti do prekida veze, jer je povjerenje u ruševinama. Jedna mala laž protiv suca na sudu može rezultirati zatvorskom kaznom, ali laž u Božjem kraljevstvu ima razorne posljedice. Za Boga, grijeh je grijeh, bez obzira koliko velik ili mali, a prema Božjem standardu svaki pojedini grijeh vodi u smrt. Plaća grijeha je smrt, a budući da je Bog apsolutno pravedan, on ne može dopustiti da i jedan grijeh sklizne njegovoj pravednosti. Sada vas pozivam na uzbudljivu filmsku predstavu u kinu. Film prikazuje cijeli vaš život od početka do sada. Svaka misao i djelo vidljivi su svima koje poznajete. Sve vaše najdublje, najmračnije misli i postupci su prikazani i svi vaši voljeni i svi ostali gledaju. Osjećate li se već nelagodno? Ako se sjetite svih stvari koje ste mislili i radili u tajnosti, ne biste ih željeli vidjeti u javnom YouTube videu, zar ne? Nitko ne bi. Jer definitivno postoje stvari kojih se sramimo i stvari za kojima žalimo, stvari koje bismo voljeli opet ispraviti. Svi imamo leševe koji se skrivaju u našim podrumima. Ti smrdljivi leševi su ono što nas drži od naše izvorne svrhe za koju smo stvoreni. I ne postoji građevinski materijal koji možemo upotrijebiti da izgradimo ovaj put natrag do njega i do Boga vlastitim naporima. Ali u ovoj vrlo beznadnoj situaciji Bog dolazi. Zato što nas voli. Jer nikada ne bi napustio ono što je stvorio s ljubavlju, nježnošću i brigom. I dolazi na vrlo neočekivan način. Dolazi kao beba. Svojevoljno je napustio svoju božanskost i postao ranjiv čovjek. On dolazi kao sluga umjesto kao vladar.
On dolazi kao iscjelitelj umjesto kao ubojica. On dolazi donijeti slobodu umjesto zatvora. Ime mu je Isus. Isus je bio jedini čovjek koji nikada nije pao u grijeh, iako je bio kušan kao i mi. Bio je prvi čovjek koji je živio životom po Božjoj volji. I kao što je prorečeno, stotinama godina prije njegova pojavljivanja, ovaj spasitelj mira svojevoljno odlučuje biti nevin ubijen na najstrašniji mogući način. Vidite, ono što je Isus učinio na križu bila je božanska razmjena, njegov život za naš. Posljedica naših grijeha bila je vječna smrt, tako da bi jedina moguća žrtva da bi ova razmjena uspjela bio sam Bog. Budući da je Isus svet, on je bio jedina istinski čista žrtva. Njegova je krv očistila naše grijehe. Dao je sebe da nas spasi. Sad se pitate, ako je Isus tako svemoguć i istinski Bog, zašto je odlučio ostati na tom križu? Odgovor je vrlo jednostavan. Tu ga je zadržala ljubav. Ljubav je Božja glavna motivacija od početka i zauvijek. A sada Bog čeka da ti napraviš svoj potez. Hoćeš li prihvatiti njegovu ljubav prema tebi? Jer Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Jer Bog nije poslao svoga sina na svijet da osudi svijet, nego da se svijet spasi po njemu. Tko u njega vjeruje, nije više osuđen, a tko ne vjeruje, već je osuđen, jer nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je sud, svjetlo je došlo na svijet, a ljudi su više voljeli tamu nego svjetlost, jer su im djela bila zla. Jer svaki koji čini zlo, mrzi svjetlo i ne dolazi k svjetlu, da se njegova djela ne razotkriju. Ali tko god čini ono što je istinito, dolazi k svjetlosti da se jasno vidi da su njegova djela izvršena u Bogu. Tako smo upoznali i povjerovali u ljubav koju Bog ima prema nama. Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, ostaje u Bogu i Bog ostaje u njemu.